stara izreka kaže, ako je učitelj u istinu mudar, ne poziva te da uđeš u kućnu ove mudrosti, nego te vodi do praga vlastitog uma. Radost zbog ove spoznaje s vama danas dijele vaši mentori i profesori. Vaš put je otvoren za pronalaženje vlastitih odstarenja u moraliziranom poslovnom svijetu izloženom stanju tržišnim i tehnološkim promjenama. Vaš studij, naši napori i žrtve rezultirali su našim današnjim okupljenjem. Danas ovdje vidite 60 mladih ljudi koji su ponovno ponosom došli primiti svoje diplome. Ali ništa manje ponosne nisu njihove obitelji i prijatelji koji su danas u pravu. Dragi obitelji i prijatelji, neka ovo bude i vaša reća. Od srca vam velika hvala. Poštovani gosti, profesori, dragi obitelji i prijatelji, dobrodošli na svečanu promociju MBA diplomanata Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta. Ja sam Dina Vasić, diplomantica diplomskog MBA studija i čast mi je voditi vas kroz ovaj program. Studenska! Studenska klapa Fijabula iz Zagreba svojim nastupom obilježava početak ove svečanosti, a pratit će nas tijekom ove večeri. Na početku same promocije pozdravim govorom diplomantima će se obratiti dekan Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta, dr. Đurinja. Poštovane kolegice i kolege, poštovane diplomantice i diplomanti Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta, diplomskog studija, poštovani roditelji, rodbino naših diplomanata, poštovani naši gosti, nastavnici, profesori Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta, dobrodošli večeras, 9. prosinca, na Jordanovac, u ove prostore koje uspješno Zagrebačka škola ekonomije i menadžmenta već jedno desetljeće dijeli sa Filozofskim fakultetom Družbe Isusove. Dobrodošli na ovu svečanost uspjeha mladih ljudi koji su danas pred nama. Stari Latini imali su poslovicu koja kaže Rim nije bio napravljen za jedan dan. Pa ni ništa veliko nije bilo i neće biti napravljeno preko noći. Nijedan uspjeh, a nema većeg uspjeha kao razvoj mlade osobe, kao razvoj svih njezinih potencijala, mogućnosti, sposobnosti, kompeticija. Nemoguće je to razviti. Zajedno smo počeli ovu našu i vašu i našu Zagrebačku školu ekonomije i menadžmenta 1995. godine upravo sa idejom da u Hrvatskoj za vas pružimo mogućnost najboljeg poslovnog obrazovanja po našem saznanju u svijetu danas. Mi smo svjesni da škole nisu tvornice, znači škole nemaju strojeva. Škole nemaju ni zemlju. Škole su živi ljudi. Škole su studenti i profesori. I najveći kapital ove naše škole je u vrijednosti, u znanju, u iskustvima naših profesora i vas, naših studenata. Naša škola je prvi i do sad, nažalost, jedini hrvatski član najstarije svjetske udruge koja akreditira poslovne škole, odnosno fakultete. To je ASCSB, udruga, izvorno američka, osnovana prije približno 110 godina od najpoznatijih, najuglednijih, najprestižnijih sveučilišta Sjedinjenih Američkih Država, a ujedno i svijeta. Smatra se da danas u svijetu postoji 13.000 fakulteta koji nude ekonomsko obrazovanje. Od njih 13.000, samo 600 je akreditirano u ASCSB standardu, što znači samo je 600 njih član tog elitnog društva, elitnog kluba, čija akreditacija znači
da vas poslovni svijet svugdje u svijetu, da vas akademija svugdje u svijetu prepoznaje kao najviši standard poslovnog obrazovanja kojega moderni svijet danas pozna. Jučer smo kao škola potpisali prvi sporazum sa jednim hrvatskim sveučilištem. Vjerovali ili ne, prije toga smo potpisali 80 sporazuma u više od 40 zemalja. Ali držimo se one biblijske, najteže je biti prorok u svome mjestu. Tako je, i mi smo uistinu sretni da smo jučer u Osijeku potpisali ugovor o akademskoj suradnji između naše škole i sveučilišta Josip Juraj Strossmayer u Osijeku. Zašto smo bili jako motivirani da to učinimo? Ne samo zato jer je to 81. sveučilište s kojim smo učinili sličan sporazum. Ne. Željeli smo i smatramo da je to naš zajednički uspjeh, da nas i u Hrvatskoj prihvaćaju kao sastavni i kao važan dio akademske zajednice. I da prihvaćaju da ono što radimo je vrlo ozbiljno i seriozno, bez obzira što smo mi privatna škola i privatna ustanova, neprofitna, a što su oni javna sveučilišta i fakulteti. Dakle, mi se želimo mjeriti po radu, po kvaliteti, po izvrsnosti, a ne po tome tko je čiji i kako je tko osnovan. Zato smo zadovoljni. Ovih dana, ili točnije jučer, posebno smo veseli, jer smo konačno dobili mišljenje o stanju naše škole u procesu, takozvanom procesu reakreditacije. Znači, u Hrvatskoj sveučilišta, fakulteti i visoke škole i veleučilišta svakih 5 godina trebaju proći proces reakreditacije i pokazati svoju ozbiljnost, svoju kvalitetu, pokazati da zadovoljavaju standarde da bi opstali u ovom poslu. Naša škola je radila vrlo ozbiljno na tome i mi smo 13. travnja imali posjet povjerenstva, stručnog povjerenstva za reakreditaciju naše škole. Riječ je o timu od 5 stručnjaka, od čega 2 profesora iz inozemstva, iz Austrije i Njemačke, 2 profesora iz Hrvatske i 1 predstavnik studenta. Oni su posjetili našu školu, usporedili su ono što vide, što čuju, sa onim što smo mi napisali da radimo u našem planu reakreditacije. Obavili su detaljne razgovore sa upravom škole, sa profesorima, sa studentima, posjetili sve centre, sve službe škole i napravili svoje izvješće. E sad dolazi hrvatska priča. Izvješće smo mi trebali dobiti do 13. svibnja, znači 30 dana nakon što su nas posjetili. Mi smo ga dobili jučer. A da smo ga dobili 13. svibnja, ja vas uvjeravam da bi utjecalo na odluku cijele jedne generacije gdje će studirati ekonomiju. Zašto? Zato jer u izvješću pučki rečeno, crno na bijelo piše da je Zagrebačka škola ekonomije i menadžmenta vodeća ekonomska škola i ekonomski studij u Republici Hrvatskoj. Dakle, ono što smo mi prošlih godina mogli govoriti, ali mogli smo se pozivati na argumente, imamo dobre partnere, u akreditaciji smo, naši profesori pišu, naši studenti su izvanredni na različitim natjecanjima, ali sad imamo i u službenom procesu reakreditacije to potvrđeno. I sad dozvolite mi, ipak će uzeti par minuta, ali želim pročitati samo zaključak tog izvješća. Naravno, i on se već nalazi na web stranici. A ono kaže, u zaključnom dijelu izvješća o reakreditaciji Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta, koje smo danas primili od Agencije za znanost i visoko obrazovanje,
a koje je sročeno na osnovi izvješća stručnog povjerenstva za provođenje reakreditacije ZŠM, istaknuto je sljedeće. U cjelini gledajući, najdojmljivija značajka ove škole, napori su usmjereni u cilju stjecanja akreditacije AACSB, a što je projekt koji postoji od samog osnutka ove škole. Kako je akreditacija AACSB poznata u cijelom svijetu kao najstarija i najbolje prepoznata vrsta stručne akreditacije koju može steći neko visoko učilište u području poslovnog obrazovanja, standardi ove akreditacije predstavljaju izazov pružateljima poslije srednjoškolskog obrazovanja i navode ih da teže izvrsnosti i stalnom poboljšanju svojih poslovnih programa. Ovo se odražava u činjenici da većina investicija Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta otpada na ljudske resurse i znanstvene metode, kao i u pažnji koja se posvećuje znanstvenom publiciranju stalno zaposlenih nastavnika. Naprimjer, ovo je publikacija koja daje uvid u to što su intelektualni doprinosi naših nastavnika u razdoblju 2007. do 2011. Ovaj je napor također urodio time da se ova škola smatra jednim od vodećih visokih učilišta u Hrvatskoj, što je mišljenje koje dijele studenti iz Hrvatske, ali i susjednih zemalja, kao i domaći poslodavci. Završen citat. Studente. A talentirani studenti su privukli kompanije koje ih trebaju i tako je stvoreno odlično sveučilište. Pa to je približno i put kojega pokušava slijediti naša škola. Dakle, počelo je sa jednom grupicom nas, danas to i nije tako mala grupica, jel da pače, već je poprilična u broju i kvaliteti, a onda ste došli vi. I tako je nastala dobra škola, a vi ćete sada krenuti u život, razvit ćete vaše karijere i obiteljske i stručne, potvrditi se i tako će nastati i ostati i potvrditi se priča o vodećoj hrvatskoj poslovnoj školi. Čestitam. I za kraj, poštovani gosti, naši diplomanti, dopustite da pozovem predsjednika našeg upravnog vijeća Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta, akademika Davorina Rudolfa, da vam iskaže svoju iskrenu čestitku. Tri minuta. Posebice informacija o postignućima ove škole koje su došli znikam, meni preostaje samo da čestitam i kažem. Vi koji sjedite u trećem, četvrtom i petom redu, gospodine dekan, vi koji vidite na ovoj školi, vi ste sjajan tim. Dekan je rekao, vi ste najobrazovaniji dio hrvatskog društva. To se može shvatiti kao pogrešno. Nemojte upadati u tu zamku. On je sa tom izjavom umnožio vaše odgovornosti. Rekao još i to, svatko od vas poluči uspjeh, bit će uspjeh za ovu školu. E nakon te simbioze vas i škole, meni preostaje samo da vas ispratim sedmom učenicom. Volite ovu školu kao što je ona voljela vas i kao što vas volim. Dijelom večera, dijelom diplomu.
priča je ovaj naš najsvećani događaj. Promociju završavamo studijanskom programom Gaudeamus, nakon koje vas pozivamo na neformalno druženje u auli škole. Želim vam ugodan ostatak večeri. Membrum quod liber, vivat membra de liber.